Klisuri i Jerme, na jugoistoku Srbije, duboko u utrobi zemlje, počiva priča o pastiru koji je postao osvetnik, o osvetniku koji je postao legenda i o legendi koja se danas uz ime njegovo čita na mapama starim vekovima, a tumači na jezicima svih onih koji su prateći njegove stope krenuli za blago. Ime Martina Himovića, i popa i harambaše, povezuje i molitvu i greh, i alal i prokletstvo, ali je priča o zlatu koje je sakrio daleko veća i sjajnija od svih dukata koji sijaju u mislima posrnulih tragača. Pop Martin i njegov saborac, Vlčan Vojvoda, ili kako ga u ovom kraju zovu Vojvoda Vuk, pretpostavlja se da su četovali u prvoj polovini 19. veka. Podaci su različiti. Čak u ovim krajevima i u jugoistočnoj Srbiji i s druge strane Stare planine u Bugarskoj, vrlo je teško odvojiti stvarnost od legende. To je do te mere isprepletano da se više ne zna šta je istina, šta je legenda, šta je mašta. I te priče prenose se s kolena na koleno, vekovima. Čak kaže se da je Pop Martinovo blago, koje se nalazi u 889 peštera ili pećina, skrovišta, jedno od 5 najvećih blaga na svetu, i da sadrži ukupno 12.000 tovara blaga. To jeste nešto što zapanjuje i tim pre privlači one koji žele da tragaju, da obiđu, da okušaju sreću. Na tom raskršću mita i stvarnosti, u preplitanju različitih kultura i jezika, sakriveno je svedočanstvo o balkanskim odmetnicima. Veruje se da su Pop Martin i Vlčan Vojvoda zbilja postojali. E sad, i oko njih ima toliko priča, toliko mitova, toliko legendi, da više ne može da se razluči šta je istina, šta nije. Istina je da je bugarska enciklopedija unela na svoje strane Pop Martina, nazvavši ga Vojvodom, što znači da je na neki način ozvaničila njegovo postojanje. Međutim, istina je da se ni dan danas ne zna ni odakle je Pop Martin, gde je živeo, kad je živeo, koje mu je rodno mesto. Pop Martin nije jedna ličnost, ali ima velika sličnost između Pop Martina i Kraljevića Marka. I jedan i drugi čovek se pojavljuju u legendama, u pričama po celom Balkanu. Jedan i drugi su pomagali sirotinju, samo što se zna ko je Kraljević Marko, gde je umro, gde je rođen, sve, dok za Pop Martina smatram da se radi o više ličnosti. Postoji 6 različitih mesta rođenja koje se vezuju za Pop Martina. Jedno od tih mesta je Sevlijevo. I po toj legendi Pop Martin je normalno vršio svoj posao u selu, sve dok se nije pojavio Manuk Beg, koji je bacio oko na popovu prelepu ženu i odlučio da dođe do nje. Pozvao je popa sa porodicom u goste da ga počasti, oda mu poštovanje. Pop ode sa ženom i sinom. Međutim, posle raskošne večere, Manuk Beg isprati Pop Martina kući, a ženu i sina zadrži u haremskim odajama. Hodaj, Kaurine, do akšama budi u avliji. Bolje je pješce živ, nego da te mi mrtvog nosimo. Drugu ženu možeš naći, ali glavu teško. Sikter sad! Sikter! Pop nije mogao da preživi tu sramotu. Bio je još više šokiran kad je saznao da se žena poturčila i on u znak velikog bola i protesta skine mantiju. Bugari kažu da postoji čak i selo Raspopovci, gde je on skinuo i ostavio mantiju i pridružio se tada već aktualnoj harambaškoj družini Vojvode Vuka. Vremenom se izjednačio po znanju, veštini, hrabrosti sa Vojvodom Vukom i dobio titulu vojvode. Da bi se ipak osvetio Manuk Begu, poslao je svog čoveka da radi kao kočijaš kod Manuk Bega i kad je Manuk Beg pošao u Jedrene, kočijaš je otkrio da se nalaze na pravom mestu zgodnom da se sačeka. Hajduci su došli, pohvatali ih i posle malo većih problema ubili Manuk Bega, a nešto kasnije i njegovu ženu, bivšu ženu Pop Martina, jer su videli da je ona zapravo za ljubav ugleda, novca, lagodnog života odlučila da sasvim postane Turkinja i razmišljanjem i ponašanjem. Kad nije mogao da je preobrati, onda je naredio da se ubije i njegova žena i odao se hajdučkom životu. Rezultati istraživanja lokalnog hroničara Svetka Ivanova govore o postojanju više različitih osoba kao odgovor na lik Popa Martina. Ima 3-4 Pop Martina u različitim periodima vremenskim i u različitim mjestima na Balkanu. U jednom Pop Martinu koji je rođen u selu Batin na Dunavu i o njemu postoji knjiga koja se zove Pop Martin Vojvodata. Drugi Pop Martin se pominje u našim krajevima, u selu Ginci, Borovo, tu Stara Planina, prema Grebenu. I o njemu se kao priča da se udavio negde, hteo da pregazi, da prepliva reku i udavio se. Možda treći Pop Martin je također u našim krajevima i u mom selu Borovu postoji jedno brdo, planina oko 950 metara visoka, koja se sad zove Martin, a koja je nekad bila velika šuma. Tek poslodavska turaka, oni su tu šumu iskrčili i napravili njive. U podnoću toje planine postoji crkva koja se sad zove Sveta Bogorodica, ali koja je u vreme Osmanlija porušena jer su Osmanlije Turci saznali da pop taj koji je tamo, verovatno to je bio taj Martin, sarađuje sa hajducima ili on sam bio hajduk i onda su tu crkvu porušili. Naterali su žene i djece da šakama i rukama donesu zemlju da zatrpaju ruševine, a selo su raselili, zapalili i sad to mesto gdje je bilo selo se zove Stроин дол, što na naškem znači kao dolina građevina, nešto tako prevedeno. Po drugoj legendi, on je iz Poganova. Tu je bio sveštenik, a došao je u Poganovo iz Hercegovine, bežući pred Turcima. Doveo je sa sobom ćerku Zlatu i ženu Vidu. Kad je Turčin upao u Poganovo, u selo, dok je on služio u manastiru, silovao njegovu ženu, ona od teške bruke, sramote, tuge, bola, izvuče skriveni nož, ubije Turčina, pa ubije i sebe. Kad je pop video šta se dogodilo, sav šokiran, zbacio je mantiju sa sebe, uzeo ćerku Zlatu, pridružio se četi Vojvode Vuka ili Vlčan Vojvode, naučio je da puca, jaše, bori se, ratuje i zajedno sa ćerkom produžio da se bori. A to osveta je vremenom prerasla u pljačkanje turskih karavana koji su prolazili ovim putem, jer tu je prolazio desni krak čuvenog rimskog puta Via Militaris. I onda je on vremenom napadao karavana od Timotursko blago, sakrivo po okolnim pećinama i jamama i tim gudurama, kako ih već zovu. I onda ta legenda živi da po tim pećinama ima još uvijek blaga. Sve ove legende, priče, istinu podgreva i to što se ceo ovaj kraj povezan Carigradskim drumom koji je vodio u Stambol, gde su prolazili karavani sa blagom. Tako da je istina da se na ovom području vrlo često pronalazi po nešto, ali eto, te velike magaze sa zlatom pop Martinove još niko nije pronašao. Legenda kaže upravo zbog popa Martina, koji je u blizini Poganovskog manastira presreo turski karavan sa porezom koji je išao prema Stambolu i bio dovoljno mudar da tursko blago veoma dobro sakrije. Nažalost, popa Martina i žitelja Poganova odmetništvo je razotkriveno, a u želji za osvetom Turci su se vratili na dan Velikog petka, opljačkali manastir i pobili stanovništvo. A ostale popove su uhvatili i držali ih za bradu i terali, jahali ih do jedno mesto gdje su ih pobili. Posle tamo sahranjili, sad se to zove popove mogile. Tako se to zove mesto jer tamo su sahranjeni to mogile ili popovi grobovi. A šumu su zapalili i celo to mesto se zove Pepelnica. Činjenica je da je manastir Poganovo zapaljen i opljačkan krajem 18. veka, ali na dan Uskrsa, da su monasi pobijeni, da je narod koji je došao na službu pobijen, ali je, opet po legendi, pop Martin preživeo. Podvizi popa Martina, vojvode Vlčana i njegovih hajduka doveli su do stvaranja 889 magaza sa blagom. Međutim, ime Vlčana, u Srbiji poznatije kao Vojvoda Vuk, gotovo da je sasvim iščezlo iz legende, iako je u priči upravo on glavni harambaša. U svim poznatim spisima tragača nalazi se samo jedno ime, ime popa Martina Himovića i davno izgubljena riznica poznatija kao Smukova jama, u kojoj kažu da ima zlata dovoljnog da pokrije spoljne dugove svih balkanskih zemalja. Pop Martin veoma malo pominje Smukovu pećinu. Ona je očito postala popularna posle njihove smrti. Inače, Smukovu pećinu 98% tragača traže u predelu Poganovskog manastira i Gudura i Klisura reke Jerme. Kažu da u Smukovu pećinu, da bi se ušlo, postoje 3 ulaza. Jedan je ulaz na mestu gde su, kao glavni ulaz, gde su hajduci na mazgama unosili tovare blaga. Drugi je ulaz iz reke. I ako se pronađe ulaz iz reke, time bi se zaobišla udarna staza Smukove jame i izbegao bi se udarac Smuka koji svakoga ostavlja na mestu mrtvog. Treći ulaz je zapravo najskriveniji, gde se nalazi sam Smuk. Ime misteriozne pećine u ovom kraju simbol je večite težnje za bogatstvom, ali i straha od smrti. Legenda kaže da je Smuka napravio neki čuveni majstor iz Puste Držine, sela pored Sukova, između Sukova i Poganova. I da je bio tako stručan, napravio je Smuka koji može da ubija ljude bez prekida, koji nema ograničenje u mehanizmu. Pa recimo sad radi, pa se onda to istroši i prestane. Zapravo, on evo radi vekovima. Sad, kakav je to mehanizam, opet se vraća na to, to su samo nagađanje, to su priče. Ali to što recimo moj uvek meni ispričao, da je to u stvari, čak nije to ni klasična pećina horizontalnog oblika, nego da je više to neka jama vertikalnog tipa gde se čovjek mora spustiti neki 30-ak metara u zemlju da bi se naišlo na neku platformu dole ili šta već kako. A onda tu postoje 3 stepenika, navodno, i taj treći stepenik je u stvari zamka. Znači, sama težina nekog tragača, čovjeka koji stane na taj treći stepenik, njegova težina aktivira taj mehanizam i onda kaže da uz veliku huku, buku, neki bljesak svjetlosti izleći iz tame Smuk crvenih očiju i udara tog tragača direktno u grudi. Prema rečima Ivanova, ključ mehanizma smrti, sakrivanje iza broja tovara koje je toga dana pop Martin sakrio u jamu duboku nekoliko desetina metara. Do sad je 3 poginulo, jednog od tih poginulih znam, a treba da poginu još 4, jer kažu da ima 7 tovara zlata, treba 7 žrtve da padnu, a i ta naprava ima 7 zubaca koji su, i onda 8. može da uđe i da uzme to zlato. Negde 20. godina 20. veka, pričaju stari, došla je iz Francuske grupa istraživača koja je bila poneta pričama o Smukovoj pećini i o basnoslovnom blagu koje tamo čeka. Zbog toga su došli, tragali, obilazili, međutim niko se od njih nije vratio u Francusku, niti se zna šta je bilo sa njima. Ovaj koji je poginuo je iz sela Dragovita konjarnik, jedan tog kog znam, i kažu da je na grudima imao jednu plavu mrlju od udarca tog Smuka. Postoji druga priča da u toj rupi nema kiseonika pa se ugušio taj čovjek, ali to ne znam. Moj ujak je znao tu rupu, nije htio da mi kaže gdje je, plaših se da ja kakav sam udne, budem neka sljedeća žrtva. Ja sam imala prilike da čujem priču pre nekih 20-ak, 7-8 godina od starog Piroćanca, čiji je otac davno, početkom 20. veka bio žandar narednik, pa je verovatno bio u kontaktu sa svim tim događajima, upoznat. To je neki stari deda Đoka sa nadimkom Kučkadin koji je ležao u bolnici sa čovekom koji je pokušao kao pratilac glavnog tragača da uđe u Smukovu pećinu. Deda Đoka mi je pričao da je čovek bio izbezumljen, njegov drug koji je sišao prvi je mrtav, ali to nisu smeli nikad nikome da kažu gde su išli. Šta se dogodilo, zašto je mrtav? Rekli su samo pao je i poginuo. Išli su da seku drva, pao je i poginuo. Ovaj je, kaže, ležao nekoliko dana sa mnom u bolnici, ćutao i gledao u jednu tačku. Očito je bio veoma šokiran, što opet ne govori u prilog tog da je preživeo nešto strašno. U narodu vlada mišljenje da to zlato je prokleto, ti zlatni, jer je na silu ljudi su okupano je krvlju i kaže da to zlato ne donosi dobro. I ja sve koje znam da su našli zlato, stradali su. Tako da od tog zlata je ostalo skoro, od tog bogatstva koje su stekli tim zlatom je skoro ništa da nema. Pošto se dobar deo blaga nalazio zakopan na nekadašnjim crkvištima, manastirima koji su zapaljeni, razrušeni, neka od blaga su bila pod obavezom, kako se to kaže. Odnosno, postoji zakletva da blago koje se nađe na tom mestu, od tog blaga mora da se sazida crkva. Odnosno, nema pravo da ga nalazač uzme za sebe. Mislim da je to bilo 1982. ili 1983. Tad je proširavan i pravljen put od sela Vlasi prema Zvonačkoj banji. Tu je nekih 20. godina prošlog veka izgrađena pruga Usko Koloseka za potrebe lokalnog rudnika tu koji je radio gore u selu Rakita. I to je bila usko kolosečna pruga koja je išla. A onda je tamo 60. godina pruga rudnik zatvoren, pruga demontirana i je ostao uzan put koji nije bio asfaltiran, bio onako makadam. I onda su, kažem vam, tih 82. ili 3. godine, ponavljam, nisam siguran, je firma, ja mislim iz Vranja da je bila neka firma, je radila na tome da proširi taj put i da se asfaltira. I onda tu u jednom delu, baš otprilike u tom potezu gde se traži najčešće ta pećina sa Pop Martinovim blagom, je došlo do jednog velikog odrona, velike kamene lavine. Tom prilikom su poginula, nažalost, 2 čoveka, a ta lavina je pregradila reku i je napravila jezero prilično veliko. E sad postoji priča u narodu da su ti ljudi koji su radili na proširenju tog puta, da su oni navodno stavili višak eksploziva nego što je trebalo da bi baš pokušali da nađu tu pećinu. Sad, da li je to istina ili nije, to su već nagađanja. Ali kad krene priča i legenda u narodu, to više ništa ne može da je zaustavi. Novinarka Mirjana Igić kaže da su karte Pop Martina zapisivane na ovnujskoj i zečijoj koži, a da je među mnogim materijalima u vezi sa čuvenim Hajdukom pronađen i deo njegovog dnevnika, tačnije posljednji zapis Martina Himovića, potpisan 12. juna 1758. godine, u kojem se detaljno navodi gde i na koji način je sakriveno blago. Slušaj pažljivo kako kreneš od Trojanskog manastira Svete Bogorodice naviše, sredinom toka reke Černi Osin. Posle oko 4 sati hoda nalazi se Čaušev dol. Iznad njega, na kuršum rastojanja prema zapadu, nalazi se veliki četvrtast kamen. Al kažem, veliki, nas 250, podigli smo ga na vrh i postavili. Ispod njega, na poljani, zasadi smo ljiljak, odnosno jorgovan. A ispod njega, kroz jednu klisuru, usečena je staza koja vodi u duboku pećinu koju su koristili još Latini. U tu pećinu smo stavili deo blaga, ali dobar deo, i zazidali je jakim zidom od 12 aršina. Odozgo nabaca smo kamenje i najzad preseko smo i raskopa smo onu stazicu da više niko ne može da dođe do nje. Kletva koja je vekovima kasnije uništavala živote svakog ko se drznuo da krene u lov na blago, slutila je i kraj onog koji se smatra prvim gospodarom, o čemu naposletku govore i Martinove posljednje reči. Da se znaje, Vlčan je strašan čovek. Pišem tajno, da se znaje kude je i kakvo je ostaveno. Svo bogatstvo i kako da se dojde do njega. Čini mi se da će Vlčan i mene da ubije. Sve do tuva što je pisano, tova su moja slova. Ja, pop Martin, sam pisal i potpisal. Mi nikada nećemo saznati šta je istina, a šta mašta. Osim toga da se iza potpisa ovog hajduka još uvek nalaze stotine onih koje svake godine zlatna groznica nagoni u Poganovo, ne bili baš tu, pokraj Jerme, neko od njih odgonetno, tajno, skrivenog smuka. No svi oni zaboravljaju najvažnije odrednice ove priče, koja počinje osvetom, a završava se prokletstvom. Roždestvo Tvoje, Hriste Bože naš, vozijaj miro i svijet razuma, nebo zvijezda sužaš.